Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropyseed.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Ususret toplim proljetnim danima družimo se s Angelovim alatima, a ovog puta unboxamo jedan alat po nazivu Picobella. Riječ je o vrlo zapravo zanimljivom alatu koji će vam biti jasnije kad vidite malo fotografije. Kao što možete vidjeti, riječ je zapravo o četki na aku električni pogon. Naravno, za pogon se koriste power exchange baterije poput novih 8 amper satnih kako smo imali prilike nedavno unboxat i predstaviti na portalu cropyseed.net, pa svakako provjerite o njima na našem portalu. A sad se vratimo na Picobellu. Riječ je dakle o četki koja koristi jednu bateriju za svoj pogon, a zahvaljujući električnom pogonu ona će biti izvrsna za razne aplikacije i čišćenje. Kao što je ovdje prikazano, ovaj alat bit će izvrstan u održavanju ovakvih oplošnjaka, ali i drugih površina poput terasa od drveta ili drugih umjetnih materijala. Sam alat može se konfigurirati sa različitim četkama ovisno o primjeni. No, bez daljnjeg gubljenja vremena, pogledajmo zapravo što sve stiže u pakiranju. Kao što vidimo u pakiranju, osim nešto uputa koje smo naravno ostavili jer volimo sve samostalno proučiti, stiže i sam alat naziva Picobella. Alat je kao i svaki do sada od Angela izrađen vrlo robustno i kvalitetno i ulijeva povjerenje u svoju dugovječnost. Naravno, tu je letak, odnosno lentica sa dobrodošlicom u Angelu svijet alata, a u paketu s Picobellom, kao što sam rekao, na ovaj alat, odnosno na ovu aku električnu četku možemo montirati četke različite tvrdoće. Ovo je najlonska četka srednje tvrdoće, ali još postoji naravno i metalna i meka najlonska četka. Ova će biti zapravo optimalna za ovakvu primjenu na betonskim oplošnjacima i zapravo za široki spektar uporabe. Kao što vidimo, četka je isto dosta robustna, kvalitetna i odaje nam da bi mogla dugo trajati. Zgodno je što postoji i ova četka sa strane koja će biti izvrsna za ovakva područja uz rub kada se bude apliciralo. U paketu stiže i ventil za priključak vode na sam alat, tako da se prilikom čišćenja može automatski i aplicirati voda, što je zapravo poželjno jer na taj način se pojačava sam učinak čišćenja. U tom slučaju četka će se okretati, a voda automatski aplicirati. I evo, Picobellu smo u potpunosti sastavili, ugradili smo četke, vrlo lako se ove bočne zaštite miču i zapravo četka se samo umetne. U slučaju kada četka ima ovaj bočni dio, onda se stavlja ovaj nešto širi bočni dio koji omogućava da ova bočna četka može imati svoj učinak, odnosno slobodu rada. U tom slučaju ovaj bočni dio spremamo za kasnije. Kao što sam spomenuo, regulator vode je ovdje i on se zapravo spaja na priključak za vodu. To je ovaj standardni priključak kao što se koristi u vrtu, a zgodno je što zapravo s ovim regulatorom možemo regulirati koliko ćemo vode koristiti. Ako regulator zatvorimo, protok će biti manji, odnosno ako otvorimo, biti će maksimalni. Koji još podatak možemo spomenuti? Pa konkretno da se četke vrte varijabilno od 800 do 1400 okretaja pro minuti, a to reguliramo pomoću ovog ovdje kotačića i naravno ovdje je poluga za aktivaciju. Naravno, baterija se umeće ovdje. I to je to. Za punu recenziju svakako još jednom posjetite portal cropyseed.net.